Kako sam vam rekao u uvodu i žao mi je, prvo to moram reći, iskreno mi je žao što uopće pokraj ovakvih značajnih iskoraka, dakle kad prođe ovo danas pa i ono sutra i ovaj tjedan i mjesec, ostaće stvari koje smo uspjeli napraviti u svojim mandatima ili koje nismo uspjeli napraviti i ove stvari o kojima smo sad pričali, na zdravlje, govorimo o muzeju koji se bavi, povijesnom muzeju koji će se baviti tematikom zločina totalitarnih režima i izmjenom zakona o groblju, odnosno micanjem četničkih spomenika s područja RH. Nažalost, ali sasvim vas razumijem, s obzirom na ono što je aktualno, moram odgovarati na pitanja ove vrste, pitanja od kojih iskreno se cijelom Domovinskom pokretu okreće želudac. Dobro, ne, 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 podržavam vas u pitanju, zato i kažem, razumijem vas, samo vam želim prenijeti kako se osjećamo iz aspekta kuta ljudi koji grade svoj politički put, neki duži niz godina, neko kraći, ali sve ove godine jednostavno nikad nas niste vidjeli da smo okruženi ovakvim tipom priče, ovakvim ljudima, ovakvim miljeom. Nešto što apsolutno Domovinski pokret nije i ne može biti i ne smije biti, s jedne strane. S druge strane, puno bi bilo bolje i očekujem i dalje gospodina Stipu Bartulicu da izađe pred vas i da obrazloži kut svoje priče i da se ispriča za ove najnovije informacije koje smo doznali, jer kako sam vam rekao prvi put kad sam vidio taj Ferrari famozni na izlasku, dakle na kraju, cijele večeri, kad sam pomislio kao većina normalnih ljudi da je riječ o gostu hotela, jer smo bili u hotelu Internacional. Međutim, sad taj Ferrari izgleda kao stvarno jedna slatka priča naspram ovoga što smo vidjeli sinoć. Ne, apsolutno mi taj podatak nije poznat o kriminalnom backgroundu ljudi koji su došli sa Stipom Bartulicom. Iskreno, i gospodin Stipo Bartulica mi je djelovao i djeluje vrlo izgubljeno. Vjerojatno pretpostavljam, dakle nagađam zbog silnih napada na koje nije naučio, na njega, na obitelj, ali kao od odgovornog čovjeka, političara, koji je, zahvaljujući Domovinskom pokretu, dobio vrlo respektabilan broj glasova i otišao u Europski parlament, očekujem da sa svojim timom ljudi izađe pred javnost i objasni nam ove stvari.